Inter postigao dogovor s Petrom Sučić pojačanjem uoči svjetskog klupskog prvenstva. Milanski Inter dogovorio je ugovor s talentiranim veznjakom zagrebačkog Dinama Petrom Sučićem u potezu, koji obećava značajno pojačanje momčadi uoči svjetskog klupskog prvenstva. Informaciju je objavio ugledni novinar Fabrizio Romano, koji je naveo da su pregovori između klubova oko definiranja vrijednosti transfera još uvijek u tijeku. Sučić, koji bi se trebao pridružiti momčadi u lipnju, smatra se ključnim igračem u jačanju Interovog veznog reda, posebno u ključnom trenutku za klub u međunarodnim natjecanjima. Petra Sučić smatra se jednim od najperspektivnijih talenata zagrebačkog Dinama. Sa samo 21 godinom već je pokazao iznimnu zrelost i umijeće na terenu, postavši središnja figura u veznom redu hrvatske momčadi. Poznat po svojoj viziji, preciznim dodavanjima i sposobnosti organiziranja napadačkog sektora, Sučić je zapeo za oko nekoliko europskih klubova prije nego što je Inter osigurao posao. Njegov dolazak obećava da će unijeti više kreativnosti i dinamike u vezni red talijanske strane. Inter Milano je bio proaktivan na tržištu transfera, tražeći mlade i talentirane igrače da obnove i ojačaju svoju momčad. Sučić savršeno odgovara ovom profilu kao igrač s iskustvom u natjecanjima najviše razine i potencijalom za daljnji rast. S obzirom da se bliži svjetsko klupsko prvenstvo, trener Intera Simone Inzaghi traži pojačanja koja mogu dodati kvalitetu i dubinu momčadi, a Sučić se svojom svestranošću i tehničkim vještinama smatra strateškom investicijom. Iako je osobni dogovor sa Sučićem već finaliziran, klubovi još uvijek pregovaraju o financijskim detaljima transfera. Kako kaže Fabrizio Romano, razgovori su u tijeku, a zagrebački Dinamo nastoji osigurati pravednu odštetu za svog mladog talenta. Inter je sa svoje strane uvjeren u postizanje konačnog dogovora, posebno s obzirom na utjecaj koji bi Sučić mogao imati na budućnost kluba. Sučićev dolazak u lipnju proračunat je potez Intera kako bi igrač imao dovoljno vremena da se integrira u momčad uoči svjetskog klupskog prvenstva. To će natjecanje biti važna prilika za klub da pokaže svoju snagu na međunarodnoj sceni, a Sučić bi mogao igraju ključnu i presudnu ulogu na ovom putovanju. Vijest su navijači Intera primili s oduševljenjem, a Sučića su vidjeli kao pojačanje koje bi moglo podići razinu veznog reda momčadi. Mnogi su pohvalili strategiju kluba da ulaže u perspektivne mlade, dok drugi s nestrpljenjem očekuju kako će se igrač prilagoditi talijanskom nogometu. S Petrom Sučić na putu za Milano, Inter pokazuje svoju ambiciju da izgradi konkurentnu momčad za izazove koji dolaze. Očekivanja su velika, a dolazak hrvatskog veznjaka obećava dodatni talent i potencijal momčadi. A ti, navijače, što misliš o potpisu Petre Sučić? Vjerujte da će on biti ključni igrač Intera na svjetskom klupskom prvenstvu. Ostavite svoj komentar, lajkajte video i pretplatite se na kanal kako biste pratili sve novosti na tržištu transfera.